danas sam ministar hrvatskih branitelja. Kako smo zajedno dijelili i dobro i zlo za vrijeme Domovinskog rata, poslije Domovinskog rata tako očekujem da ćemo to činiti u budućnosti. Jedan sam od vas, spreman sam prihvatiti se te odgovorne, zahtjevne i najčasnije dužnosti u Vladi Republike Hrvatske. Očekujem pomoć i potporu svih vas. I da zajedno, kao u Domovinskom ratu, da danas otvorimo jedno novo poglavlje vezano za status prava hrvatskih branitelja stradalnika Domovinskog rata i da vratimo u pravom smislu dostojanstvo Domovinskog rata u hrvatsko društvo. Stoga vam se zaista zahvaljujem na potpori i očekujem od svih vas i razumijevanje za neke stvari koje možda neće biti onom dinamikom koju želimo, ali uvjeravam vas da postoji volja i da ćemo zajedno uz potporu svih vas realizirati sve ono o čemu vi ovdje preko 500 dana govorite i što ste na određeni način željeli. Stoga, eto, ja danas preuzimam dužnost službeno, nakon toga se vraćam u Sabor na izglasavanje proračuna, kako bi od sutra ujutro mogao započeti sa ozbiljnim radom, sa prvim sastancima, sa formiranjem radnih timova, sa odabirom najbližih suradnika i počeo raditi na svim onim mojim programima, odnosno našim programima za koje ste se svi zalagali u posljednjih nekoliko godina. Evo, dragi moji prijatelji, još jednom vam hvala na potpori i očekujem da ćemo zajedno raditi. Vrata ovog ministarstva su otvorena za sve hrvatske branitelje, za sve stradalnike Domovinskog rata. Odnos prema ovoj populaciji će se promijeniti i na samom ulazu vrlo brzo. Dakle, sve što sam govorio ovih nekoliko dana od moje kandidature pa na ovamo, ja ću to realizirati, ali naglašavam, kao što smo bili u Domovinskom ratu, zajedno budimo i danas zajedno sa jedinstvenim ciljem da vratimo dostojanstvo sudionika, stradalnika Domovinskog rata i općenito Domovinskog rata. Hvala vam lijepo. Znači, očekujemo u ovom četvrogodišnjem njegovom mandatu da riješimo 90% ovih problema koji su nakupili u ovih 20 godina i u tome svemu ima našu potpunu potporu. Imat će našu suradnju za sve ono što trebamo raditi i na kraju ćemo zajedno napraviti sve to da vratimo dostojanstvo hrvatskom branitelju, da vratimo dignitet Domovinskom ratu i da stavimo sve na svoje mjesto kako je trebalo biti od početka. Zahvaljujem mu što je evo u prvim satima, prvim minutama svog mandata došao k nama ovdje. Zajedno ćemo zapaliti svijeću za našu pokojnu Nevenku Topalušić i zaželit ćemo mu sretan rad i svu našu potporu ima do kraja svoga mandata. Hvala mu lijepo. Hvala. Od sutra ujutro ova vrata su ne otvorena, nego pozivaju
da dođete i dajete svoj doprinos u smislu ideja, prijedloga i rješenja. Hvala Tome, mi imaćeš potrebno. Dođi ću na kavu.